Mogu vam reći da je u usporedbi sa prošlom godinom, znači sve te godine je Heritage sada transponirao na novu kategoriju, znači na nove faktore, odnosno na novu metodologiju i točno se vidi da je zapravo Hrvatska pala u odnosu na prošlu godinu za 0,9%. To nije značajan pad. Samo sam htio, dao sam namjerno gospođu Srdoć malo više riječi da objasni metodologiju i cijeli ovaj... Možemo mi sad nešto reći jer ja sam rekao da bi me čak bilo strah živjeti u ovakvoj državi kao što je ovo prikazano. Imate vi zaštitu gospodine Šuker. Ali gledajte, treba vas biti strah. Gospođo Srdeć, ja sam vas pustio da govorite, pa dozvolite vi meni da ja nešto kažem. Dakle, vrlo interesantno da tamo 10 kategorija se mjeri. Tamo gdje se uzimaju egzaktni pokazatelji, dakle, monetarna sloboda, fiskalna sloboda, sloboda trgovine, tu je Hrvatska, mogu reći, odlično pozicionirana. Dakle, tamo gdje se uzimaju egzaktni pokazatelji. 73%, 79%. Međutim, gdje su podaci na temelju percepcije, tu Hrvatska loše stoji. Međutim, imate jedan vrlo indikativan pokazatelj, recimo sloboda od države. Tu se iza Hrvatske nalaze Švedska, Norveška, Danska i Finska, a to je jasna poruka. Mislim, neke stvari treba prevesti na hrvatski jezik da ih građani Hrvatske razumiju. To je zašto dajete bilo kakva socijalna prava hrvatskim građanima i zašto dajete bilo kakva prava hrvatskom radništvu. Dakle, ove najrazvijenije europske zemlje, Švedska, Norveška, Danska, imaju vrlo visoka socijalna davanja, a to isto ima tako Republika Hrvatska. Druga stvar, kad se govori o ovim socijalnim davanjima i slobodima države, mi stalno zaboravljamo da je Hrvatska zemlja koja je prošla rat i da godišnje u hrvatskom proračunu negdje oko 8 do 9% proračuna se mora u proračunu predvidjeti da se saniraju što direktne, što indirektne posljedice rata. Dakle, kad govorimo o egzaktnim pokazateljima, onda tu Hrvatska stoji dobro. Na kraju krajeva ne bi kreditni rejting Hrvatske se povećavao u protekloj godini, Hrvatska ne bi uspješno završila stand-by aranžman, Hrvatska ne bi bila prema podacima Svjetske banke među 10 zemalja koja je provela najviše reformi. Dakle, to su sve pokazatelje. Kasnije, kad budemo govorili o nekim drugim temama, sa egzaktnim pokazateljima se može obraniti. Dapače, ima stvari koje ovdje stoje, koje ova vlada svjesna i na tim stvarima želi raditi. Ali ih ne preuzima kao dio svoje odgovornosti, gospodine Šuker. Ne, to nije istina. Pa to kažem. Dakle, činjenica da vi to priznajete neke stvari koje su točne, ali ne priznajete da su pogreška vlade. Ne, gledajte, gospodine Merliću, to je vaša interpretacija. Dakle, vlada nijednom trenutku nije rekla da određene stvari što se tiče prava vlasništva, što se tiče reforme pravosuđa i tako dalje, to je nešto što se stalno ponavlja da se treba napraviti. Dakle, niko ne bježi od toga da to treba napraviti. Međutim, treba reći što je osnovni problem kod ove metodologije koje se ovdje primjenjuje. Mislim da je to najindikativnije kad se govori o slobodi od države. Dakle, tamo gdje država daje subvencije za gospodarstvo i daje određena socijalna prava, tu smo dobili izuzetno nisku ocjenu, ali ponavljam, tu su Švedska, Norveška i Finska iza nas. Ne? O tome ćemo razgovarati. Idemo se malo čuti gospodina Vidoševića, jedan opći dojam oko ovog istraživanja. Mislim, da li sad vi morate imati stranačku disciplinu ili možete reći što mislite? Dobro. Prije svega mislim da je Hrvatska istraumatizirana zemlja posljednjih 10-15 godina i ponaša se kao nevoljeno dijete. Ona sama se tako ponaša? Upravo to. Dobro. Kako smo dugo bili objektivno, neopravdano izvan procesa priključenja Europskoj uniji, pa je ova zapravo dominantno NATO-va inicijativa da Rumunjska i Bugarska uđu u Europsku uniju mimo svih objektivnih kriterija. A o nekim kriterijima koji su za Hrvatsku danas važni nisu ih ispunjavali ni ovi koji su ušli 1. svibnja prije nekoliko godina. Ispričavam se. Mi imamo stalnu potrebu da nas neko voli i da nama govori dobro. To kažu da je provincijalni kompleks. Pa, zovite kako hoćete. Tako jedna anketa kakvih vjerovatno ima na desetke raznog tipa ocjenjivanja društava u svijetu, u nas izazvala takvu buru da na nju ugledni ministar financija burno reagira, da mediji o njima piše da ih smo previše senzibilizirani na to. Nama je sad važno ili bila metodologija ovakva ili onakva. Nama je važan osnovni cilj, da mi znamo što hoćemo, da je ova zemlja postigla konsenzus politički, dakle najširi politički konsenzus, pa bi rekao gotovo i socijalni kad je u pitanju Europska unija, da smo prošli screening, da smo neka područja otvorili i privremeno zatvorili, da se očekuje da 2008. godina bude okončanje pregovora s Europskom unijom
i da kroz to ostvarujemo svoj strateški cilj pozicioniranja hrvatskog društva u skupinu civiliziranih društava Europe. To je za nas važno. A da li će pojedina grupa, pojedini institut o nama misliti bolje ili gore, to je nebitno. Dobro, ja mislim da je bitno. Da mi vidimo što je u svemu tome točno. Ja mislim da je interes medija apsolutno opravdan oko ovoga. Meni nije žao što radimo ovu emisiju. Gledajte, ja ću vam reći ovako. Bitno je pratiti, ali ne reagirati na svaki podržaj. Znate nešto me ovo podsjeća? To ćete vrlo lako uočiti kad idete u dječje vrtiće. Pa kad pristupite nekom djetetu kojega ne poznate, idete ga pomilovat, pomazi po kosi. Dijete koje je odgajano u stabilnoj obitelji, koje se osjeća sigurno,